što u ovom svečanom trenutku objave vijesti da je časna zadarska nadbiskupija, eklezija Jadaretina, dobila nadbiskupa koadjutora, mogu izreći trostruki hvala. Najprije hvala Božjem duhu, što se, slikovito rečeno, u letu preko Velebita, Risnjaka, Snježnika i Učke, zaustavio u krasnoj zemlji Istri Miloj, u domu roda Hrvanskoga, kako pjeva istarska himna, pa pronašao Milana iz Pazina. Njemu je odredio neka se nakon petogodišnjeg boravka u ovome gradu, kao pitomac i odgojitelj u sjemeništu Zmajević od prije 32 godine, vrati u Zadar i preuzme odgovornu službu nadbiskupa koadjutora. Hvala Duhu Božijem, čiji su sudovi uvijek nedokučivi, a i njegovi putovi neistraživi, kako piše Pavao svojim Rimljanima. U ovoj prigodi upućujem iskrenu zahvalu Svetom Ocu Papi Franji, kao i svima koji su mu pomagali da mi nakon moje zamolbe pronađe suradnika i budućeg zamjenika na stolici zadarskih nadbiskupa. Posebice pa hvala monsignoru Milanu Zgrabliću, što je sa strahopoštovanjem i u poniznosti prihvatio uključiti se u zbor apostolskih nasljednika usprkos brojnih izazova i teškoća biskupskog reda koji sa sobom on u naše vrijeme donosi. Apostolska nuncijatura u Republici Hrvatskoj ima čast obavijestiti da je Sveti Otac Papa Franjo imenovao nadbiskupom koadjutorom Zadarske nadbiskupije prečasnog monsignora Milana Zgrablića, svećenika Porečke Pulske biskupije, dosadašnjeg katedralnog župnika župe Uznesenja Marina u Poreću, te ravnatelja biskupijske ustanove za uzdržavanje klera i drugih crkvenih službenika, monsignor Giorgio Lingva, apostolski nunci u Republici Hrvatskoj, Zagreb, 7. travnja 2022. godine. Kako bi jaš na početku, tako i sada i vasta, i u vijeke vijekova. Svamoću i Sinu i Duhu Svetom. Kako bi jaš na početku, tako i sada i vasta, i u vijeke vijekova. Svamoću.